Dobra večer svima i dobrodošli u naš satsang. Nismo se odavno družili, tako da mi je drago da smo tu. Zapravo, ne znam da li se to vama događa, ali počelo mi se nekako energetski u grlenoj čakri nešto kao pokretati. Nešto kao škakiljati ili tako nekako. I baš sam promislila, ok, nešto mi se događa sa grlenom čakrom, znači do nekog oblika izražavanja. I onda sam malo promislila, pa dosta sam se izražavala od zadnjeg satsanga, dosta sam se izražavala u kontekstu, imali smo i druženje sa Duhanom, pa imali smo podcast sa Mirkom i Markom, pa sastoji boginje. I cijelo vrijeme mislim, ok, koji to oblik izražavanja još nisam napravila da me grlo traži da govorim. I onda mi je samo došlo da imam toliko toga za izgovoriti i svi mi imamo toliko toga za izgovoriti i da se zatrpavamo time neizgovorenim i to držimo u nama umjesto da samo izgovaramo. Ili samo izgovaramo, ili ako vam je strast nešto drugo, samo to izbacujte. Ako volite pisati, onda samo pišite. Ako volite nešto rukama stvarati, onda samo stvarajte. Jer poanta je kada u nekom trenutku stanemo nešto raditi, zapravo sami sebe zablokiramo tu energiju i dogodi vam se uvijek neka fizička manifestacija kao neki oblik upozorenja, kao stavi pažnju na grlo i ko što je mene uputilo na neki oblik izražavanja, onda sam shvatila da ok, dugo nismo imali satsang, dugo se nisam na takav način izrazila i očigledno mi život traži da se iz nekog razloga na takav način izrazim. Nije uopće ni bitno vezano za ovaj satsang, nego za ono sljedeće što dolazi. Isto tako i kod vas. Nije uopće bitno zašto nešto u tom trenutku radite, već to radite zbog te same akcije kako bi se vi ispraznili, kako bi vi osjetili da ste dali to nešto iz sebe što nosite zbog nečega dalje. I stoga treba biti oprezan kod toga blokiranja sebe, jer mi sami sebe zapravo blokiramo. U zadnje vrijeme sam se našla u situacijama gdje kako sad mi je najveća strast gurati sve ljude da rade što i ja. U kontekstu bacajte se ljudi s litice. Ako se ja bacam i vi se trebate bacati. I trenutno mi je najveća, u zadnje vrijeme mi se pokazalo kao neka najveća moja strast, ljudima nakon malo ih gurati u smjeru svoje strasti. I ono što susrećem kod svih osoba, sličan obrazac, a to je na početku dođe taj veliki, ja, da, super ide, krene prva priprema, bravo, uspio sam, prvo to nešto sam napravio, bilo je super, jer prvi put uvijek bez očekivanja. Ali onda već sljedeći put, već znaš kako je bilo prvi put, pa sad treba nešto, već imaš neka očekivanja i već se pojavi neka doza straha, jer prvi put si imao jedan strah od nepoznatog i to je zdrav strah. Strah od nepoznatog je zdrav strah jer napravi da naš se isključi i onda te automatski tvoj fokus ode na srce. Zapravo kada ne znaš što ga čeka, kad je nešto nepoznato, jednostavno nema kontrolu nad tim. I onda se mi nesvjesno krećemo oslanjati na druga naša tijela, na naše emocionalno, energetsko tijelo. To je isto kao da samo smo fokusirani na jedan oblik doživljavanja stvarnosti. Recimo da smo fokusirani samo na vid i neko ti stavi crne naočale i ti se više ne možeš fokusirati na vid, automatski ćeš se početi fokusirati na druga osjetila. I to se dogodi u tom trenutku kad smo mi nalazimo u blizini nečeg nepoznatog i mi uvijek osjetimo taj strah, ali zapravo je to pozitivan strah. Jer kad smo u blizini nečeg nepoznatog, naš prvo će podivljati, dok ne dođe do jednog maksimuma gdje ne skonta ja nad ovim nemam nikakvu kontrolu. I onda kreće to spuštanje u tijelo i onda zapravo krećemo djelovati iz srca. Sad, kad dođe taj drugi korak, treći korak, tad već stvara neku sliku i već ima neki, što bi moglo biti, kako bi moglo biti, može neku projicira budućnost i tu
sljedeće što primijetim, da najviše broj ljudi onako odgađa. Najprije bi rekla odgađa, nije da odustane, nego odgađa. Kao čeka da se bolje osjeća. To je takav, to je takav besmisao, jer ako ćeš svaki put čekati da se dobro osjećaš, rijetko kad ćeš se ponovno osjećati kako se osjećao prvi put. Jer prvi put je bez očekivanja i prvi put je ono bacanje slitice i taj osjećaj teško da će se ponoviti. Poanta je samo nastaviti raditi to što radiš bez obzira kako se osjećaš i bez obzira na okolnosti. Dapače, to je ono što nam daje autentičnost. Kad se mi predstavimo i kad nismo u nekoj savršenom obliku, kad se ne osjećamo dobro, zapravo je to ta naša autentičnost. Jer onda mi drugačije govorimo neke stvari. Znači, istu temu ću ja na jedan način prepričat kad se osjećam super, a na drugi način ću prepričat ako su u meni neke zbrkane emocije. Nijedan ni drugi način nisu bolji niti lošiji. Zašto? Iz tog razloga što kada prepričavam iz vibracije, ajmo reći sreće, ako je druga osoba na vibraciji sreće, ona će to čuti. No međutim, ako je druga osoba na vibraciji bubnuću tjeskobe, neće to čuti. No međutim, sljedeći put kad prepričavam istu temu iz moje vibracije, recimo tjeskobe, dotaknut ću osobu koja je u vibraciji tjeskobe. I zato se jedna tema može prepričavati milijun puta jer smo mi svaki put drugačiji i mi svaki put smo drugačijih emocija, drugačije smo kemije u tijelu i na drugačiji način nešto prenosimo. Isto tako druga strana je svaki put drugačija i svaki put drugačije nešto čujemo. Najveća je glupost čekati da se osjećam dobro da bi nešto prenosio. Jer to samo nema smisla, to ne drži nikakvu vodu, jer ono što je moje iskustvo, kad sam se ja osjećala super nakon nekog satsanga, ovo je bio odličan satsang za mene, amo to tako reći, nije bitno satsang, kakao, ceremonija, nebitno. Zanimljivo je da nakon takvih ili satsanga ili kakao ceremonija, sam dobivala manje feedbacka od ljudi nego od onih gdje bi ja promisla ajme, ok, ovo sam odradila, baš sam bila danas cijela u disbalansu, ali ok, ne znam ni kako je prošlo, samo da sam napravila, ja sam sretna da sam napravila jer sam napravila to što me moja duša traži. Izgovorila sam, rekla sam i u miru sam s time i na kraju, nakon takvih satsanga ceremonija, ja bi dobivala najviše vaših feedbacka i to mi je bilo zanimljivo za promatrati. I tek sam tu shvatila da uopće nije bitno kako se ja osjećam, sve dok ja ne prikrivam kako se osjećam. E sad, to je drugi trik što se može naći na nekom našem putu, da kad se osjećam u disbalansu, samo to tako nazvati, da želim se drugima prikazati kao da se osjećam u balansu. I onda dođeš, ok, ja se sad moram osjećati dobro jer sam ispred ljudi i sad ja ne mogu pokazati svoju slabost i moram biti dobro. I onda zablokirate dio sebe. Zablokirate se unutar toga kalupa moram izgledati dobro, drugi moraju osjetiti da sam ja dobro. Naprotiv, ono što će vam da potpunu slobodu, da odmah rečete ja sam danas tako, gledajte, danas boginje su, pa intenziv buđenje boginja je u procesu, što znači svima nama koji su na intenzivu su se digli određeni procesi, određeni obrasci, nešto se pokrenulo i logično je da možda sada nećeš dok si u tom procesu imati određenu jasnoću, ali ćeš zapravo imati neke druge kvalitete, a to je kako bez obzira na svoje emocije i svoje trenutne procese koje prolaziš,
nauči se izražavati, nauči se dijeliti. I to je veliki koraka, uspijete prijeći preko te, ajmo reći, sljedeće stepenicu u slijeđenju svoje strasti. To je taj oblik ustrajnosti, discipline, bez obzira na okolnosti kako se ja osjećam, sješću i to ću odraditi. I vidjet ćete, rezultat je brutalan. Zapravo ćete shvatiti da uopće nije bitno kako se vi osjećate ni kakve su okolnosti, da ne postoji dobro i loše kako ste nešto odradili. Ono kako vi klasificirate da je nešto dobro i loše, drugoj strani uopće nije tako. Totalno se izgubite je li ovo bilo dobro ili loše. Više na kraju više ne znate ni sami odgovoriti je li nešto bilo dobro ili loše. Jer prestane postojati dobro i loše kad vidiš da ne postoji dobro loše. Jednostavno to ne postoji. Teško je to objasniti, ali vam je potrebno iskustvo da shvatite da to ne postoji. Nastavno s time, kako sam već započela s ovim, zanimljivo je i promatrati kako mi kroz različite neke uloge doživljavamo neka iskustva. I zapravo kasnije ćemo se dotaknuti toga. Ima jedno pitanje koje je bilo vezano za to, pa ćemo se kasnije toga dotaknuti. Ok, sad kad smo razriješili da smo svi nalazimo u nekom čudnom periodu, ajmo reći zbog astrološki je dosta malo zahtjevan period, nećemo sad ulaziti Merkur, ono, nije ni bitno, jer ko zna kad vi gledate snimku, nije ni važno. Ono što sam htjela reći da mi je jako drago da smo zapravo nismo se neko vrijeme vidjeli, ali nismo ne radili i nastao je taj jedan novi projekt, novi oblik druženja, a to je podcast. I ta prva ideja podcastu je bila vezana za snove i zapravo je došla kroz snove i to je baš bilo sa Mirkom i Markom i tako nam je bilo zabavno. Toliko smo mi bili prirodni. Ono, ja sam mislila, ja sam im njima rekla, ok, idemo mi ovo raditi, pa ćemo mi kidati kad nešto ne bude odgovaralo. Ako se zbunite, nešto reći, ne brinite, iskidat ćemo taj dio i ok. No međutim, kad smo mi kliknuli start, to je tako bilo nekako opće naše, nekako samo smo letili neki flow i samo smo govorili, izlazilo iz nas. Ja sam imala imala sam okvir pitanja, da se držim to, kada se držim nekog smjera, da ne bi se to raspršilo. Ali rijetko kad sam pogledala ta pitanja, toliko je to nekako išlo baš lijepo i mi smo se tako zabavili i to je najvažnije od svega. Baš sam jutros razmišljala koja mi je želja za satsang o večerašnji, da se ja zabavim. Jer ako se ja zabavljam, zapravo se i druga strana zabavlja. Zapravo, ne možda sada, ali će probuditi taj osjećaj što vama znači ta radnja koju radite, probudit će u drugoj osobi taj isti osjećaj za nekom njezinom radnjom koju ta osoba voli raditi. Pa, idemo mi krenuti. Naravno, u svakom trenutku, bilo ko od vas ako se želi uključiti uživo, od srca ću vas prihvatiti. Naprotiv, uživo je dosta onako, možemo ući detaljnije i možemo dosta to, možemo se malo raspričati, popričati. No, ako time nemate potrebu i ne osjećate nikakvu želju, nemate nikakvo pitanje, to je skroz u redu. Možete i ako vam se u chat nešto napisati, ako ima neka nejasnoća prilikom mog govora ili slično, ja tu pratim kratko i chat, tako da možemo i tako komunicirati. Za sve one koji će gledati snimku, dobrodošli u ovu snimku. Ok, idemo prvo dotaknuti se ovega punog mjeseca u Jarcu koji se događa u nedjelju. Nije uopće bitno kad gledate ovu snimku i nije uopće bitno u kontekstu puni mjesec u Jarcu će donijeti jedno zanimljivo učenje. Kad tako rečemo puni mjesec u Jarcu i kad gledamo taj aspekt astrološki, to je na jednoj globalnoj generalnoj razini. I ne mora znači da će vas sada to dotaknuti. Poanta je da onda kad vas dođe do tega
dotakne vas ta stvar koju ću ja sad pričati, poanta je da će vas dotaknuti kada vama vaš astrološki aspekt od natalne karte bude pogodan. Što to znači? To znači da ste apsolutno uvijek podržani od mjeseca, od planeta, od vaše natalne karte u onemu što vam se događa. Stoga ne trebamo se hvatati za ono sad je puni mjesec i sad se događa to i to, a meni se to nije dogodilo. Zato što treba gledati širu sliku, ne samo to globalno puni mjesec što dolazi generalno, općenito, nego treba gledati malo detaljnije gdje je kako izgleda vaša natalna karta, kakvom se period života nalazite, kakve su vam okolnosti. I zapravo ono što će nekoga dotaknuti ovaj puni mjesec, vas može dotaknuti za mjesec, dva, tri, jer će se ta isti jarac potrefi sa nekom vašom zvijezdom koja se nalazi u nekoj kući vaše natalne karte i točno će vas to pogoditi. Stoga ovo što ću sad ispričati nije uopće bitno kako gledate snimku, nije uopće bitno će vam se sad dogoditi ili neće. Bitno je da znate da vam se uvijek događa kad ste podržani, da nema opcije da vam se nešto dogodi kad vi niste podržani. To je ono kad kažu uvijek se možete nositi sa situacijama u kojima se nalazite. Zato što cijeli svemir, sve planete, sve se kreira da vam da podršku da se vi možete nositi sa tom situacijom. I koliko god se nama činilo ne mogu se s nečim nositi, uvijek se možemo nositi sa svim situacijama koje nam život daje. E sad, što je ono što nam donosi ovaj puni mjesec u Jarcu? Jest to suočavanje sa istinom. S nekom istinom iz prošlosti, kako to, ajmo reći, kao da će se dogoditi da imate jedne debele crne naočale i neko će vam maknuti te naočale i vi ćete odjednom vidjeti bez naočala. To vam je isto osjećaj kao da mi konstantno radimo na nekom našem izazovu i fokus nam je samo na jednoj stvari, a onda se dogodi jedan nagli aha moment i to je to skidanje naočala gdje vam fokus ode na drugu stranu, na nešto skroz, ono, vi niste tad mogli to ni zamisliti. Koliko god se to logično cijeloj vašoj okolini činilo, vama to u nijednom trenutku nije bilo logično. I tu dolazi do u tom skidanju naočala i tom, ajmo reći, malo većem koraku, dolazi koraku između to kad si s naočalima i kad si bez naočala. Dolazi do jednog trenutka gdje vi shvatite, ovo je istina, zapravo se suočite sa stvarnom slikom, sa pravom istinom. I taj trenutak zna biti prvo, većina ljudi se rasplače jer to bude dirljivo, jer shvatiš koliko si sam sebe varuo, koliko si bio kako to nisam vidio. To je tako kao bilo logično, a meni je to tako bilo nevidljivo. Kako sam ono kao mogu cijelo vrijeme imati toliko zamaglen um. A treća stvar se dogodi taj efekat kad osjetite istina oslobađa. U tom trenutku točno osjetite da ste se oslobodili nekog tereta, a ne samo vi, nego i da ste oslobodili druge ljude koji su sigurno uključeni u neke takve stvari. I sad, zanimljivo mi je jer je Martina, naša divna, pitala bila baš za ovaj satsang vezano za njezin odnos, a to svi imamo, obiteljski odnosi, pa ono, kada u nekoj obitelji dođe prvo dijete, unuk prvi ili unuka, na to dijete je nekako najviše fokusa. Nakon dugo godina nije bilo neko malo dijete tu i onda se sve to je, svima je nepoznato i sve tu se malo stavlja više fokusa nego na ostalu djecu, jer nakon prvog djeteta ti je već drugo dijete, znaš kako to izgleda i znaš kako ćeš, što ćeš, nešto ćeš drugačije, nešto ovako. I svaka obitelj ima taj neki izazov kad dođe prvo dijete i slaganje svojih uloga, postavljanje granica. I tako se i Martini već duže vrijeme događa da ona jako suosjeća sa svojim nečakom. Jako suosjeća i ne slaže se sa odgojem svog brata, mu to tako reći, i misli da je brat prestrog prema djetetu.
Do trenutka, znači Martina je to pitala i prije par satsanaga i sad je opet pitala, dok ona se meni nije sama javila, dobila sam odgovor na svoje pitanje. Njoj se pogodio točno ovaj efekt punog mjeseca u jarcu, iz tog razloga što je napravila jednu ogromnu stvar. Ona je vidjela, htjela je zaštititi tog nečaka od grubosti, prevelike strogosti svojih roditelja. Da se razumijemo, nije to nikakvo udaranje roditelja, udaranje djeteta niti slično, nego je to više onako strogost iz neke brige. Roditelj radi najbolje što hoće, može, pa iz neke prevelike zaštite je malo stroži prema djetetu. I dogodilo se Martini da je uočila da zapravo njezin nečak njoj reflektira njezino djetinjstvo. I ona je, koliko god je tu meni, recimo dok je ona to prepričavala, bilo logično, koliko god puta sa njoj prije ukazivala na to, ona to nije mogla ni čuti ni vidjeti. Jer toliko je fokus bio na tome nečaku i toliko je fokus bio na toj situaciji što tom njezinom suosjećanju s njime. Dok ona nije u jednom trenutku dobila aha moment i shvatila da zapravo cijela ta situacija koja se događa u obitelji, da je to isto ona proživljavala ili je barem ona je doživjela ona je osjetila da je tako to proživljavala. Iz tog razloga je ona toliko htjela zaštititi tega svog nečaka. I tu se Martini dogodio zanimljiv efekt. Sve ono što sam ja opisala malo prije, da je napravila jedan malo veći korak i da se vidjela koliko istina oslobađa, ali otvorilo se to jedno polje istine i ona je prvi put zapravo vidjela, znači suočila se s istinom i vidjela svoje roditelje na drugačiji način. To većina ljudi nikada možda i ne napravi. Kao djeca, često mi imamo svoje uloge i mi smo uloga djeteta i kroz ulogu djeteta gledamo na svoje roditelje. Znači, to je očima djeteta gledam na svoje roditelje. Većina ljudi cijeli svoj život očima djeteta gleda na svoje roditelje. Što to znači? Od malena roditelji su nam pojam, roditelji su nam neki roditelji su nam neki, teško reći ideal, ali dijete to sam nesvjesno stekne. I to ostane u našem nesvjesnom, iako mi na svjesnoj razini mislimo da to tako nije. Ako su nas roditelji odgajali kako se prije i odgajalo jer nisu znali drugačije, na način ja kao roditelj djetetu koji je jadno, malo, nemoćno, imam pravo kontrolirati, imam pravo reći što mu je najbolje, imam ga pravo usmjeravati. Takav prijašnji način odgoja je bilo da se dijete formira na sliku i priliku roditelja. I tu ostane u dubokom podsvjesnom i nesvjesnom taj obrazac oči djeteta prema roditeljima i ta uloga kroz koju živimo, uloga djeteta naspram svojih roditelja, gdje je dijete uvijek manje vrijedno u kontekstu niže od roditelja, jer roditelj je uvijek iznad, uvijek logično kao dijete mogu je vidjeti širu sliku, mogu je preduhiti neke stvari, a ti se tome kao dijete wow, kako je mogu to znati da će se dogoditi. I tako se na neki nesvjesni način uvijek stekne dojam da je dijete ispod, a roditelj iznad. I te oči djeteta kroz život nas dosta oblikuju i kroz druge odnose. Ali najviše u tom odnosu prema roditeljima i to se reflektira na sve odnose u obitelji i u vašoj novoj obitelji sa vašom djecom i sve. Što se Martini dogodilo i što je tu istina koja izađe vanka kada makneš očale oči djeteta i staviš makneš te očale, ti prvi put možeš svoje roditelje vidjeti kao običnog čovjeka,
Što to znači? To znači da ti možeš prvi puta vidjeti širu sliku. Vidjeti sliku, znači vrlo nam je lako za neku nepoznatu osobu vidjeti široku sliku. Znači ta osoba imala takvo djetinjstvo, imala je to, tako se život odvijao, aha, logično je da se to tako nastavlja. No međutim, ako mi gledamo iz perspektive očiju djeteta, mi iz te niže pozicije ne možemo vidjeti širu sliku što se događa, kako izgledao život naših roditelja. Kada maknemo oči djeteta, izađemo iz uloge djeteta, onda prvi puta zapravo možemo razumjeti svoje roditelje. Iz tog razloga što se postavljamo na, ajmo reći, isti level ko oni. Jednako smo vrijedni ko oni, zapravo smo izašli iz uloge djeteta i gledamo se kao dvije jednake osobe. Dosta ljudi se i u fizičkom svijetu, 3D svijetu i gleda s roditeljima kao jednako osobe, jednako komuniciraju, jednako uvažavaju se, poštuju se. No, međutim, treba pogledati baš duboko u sebe. Ako igdje imate neki osjećaj da ste negdje manji, negdje veći, vrlo vjerojatno to dolazi iz tih očiju djeteta, jer to je onog prvog gdje smo učeni da postoje razlike, da postoje neko iznad, neko ispod. Ta perspektiva gdje vi možete vidjeti svoje roditelje kao obične ljude malo razočara, jer moji roditelji nisu obični ljudi. Ja sam imala čak osjećaj kao da ih ne smijem pogledati kao obične ljude jer ću ih iznevjeriti. Jer to su moji roditelji i nisu to obični ljudi. Nije niti jedan čovjek običan čovjek. Svaki čovjek je najljepše biće ikada, no međutim kada to kažem običan čovjek, to je kao bilo koje drugo biće koje gledaš, pogledaš svoga roditelja i tada ti možeš vidjeti njegovu životnu priču, razloge zašto je nešto radio, tada ga možeš razumjeti i tu se drastično mijenja taj vaš pogled u odnosu sa roditeljima i dalje u životu. I to je taj suočavanje s istinom koliko dugo sam bio u zabludi i sad kad si skinuo naočale kao da te čeka jedan skroz novi život. Ono što, kako mi kao budući roditelji, ako ste možda već roditelj ili se nalazite u blizini djece, kako možete pomoći da se to ne događa dalje, da se to ne nastavlja, jest taj oblik novog odgoja djece, novog doba, ajmo to tako reći, a to je razvijanje djetetovog duha. Znači, ići u smjeru onega što dijete veseli i mi kao roditelj, kao neki odrasla osoba uz to dijete, izlaziti iz vlastitih kalupa i ulaziti u neke strahove bez obzira bez obzira na te naše strahove ulazi u nešto nepoznato i to je ono što većinu ljudi koči i lakše se postaviti iznad djeteta jer dijete te izbaci totalno izvan tvog kalupa jer dijete dođe s nekim novim idejama, s nečim novim, apsolutno revolucionarnim što ti možda i ne znaš što znači i potrebno je, sve što je tu potrebno je zadržati svjesnost. Zadržati svjesnost da je dijete apsolutno jednaki učitelj roditelju ili odrasloj osobi kao i ta odrasla osoba djetetu. Znači to je jedino što je potrebno zadržati tu svjesnost, konstantno sebi biti svjestan da smo si međusobno učitelji. Što znači da dijete kada vidite da mu se budi njegov duh, da vidite da on to radi nešto iz radosti i da nešto jako želi, a to je izvan vaših okvira, poanta je da vi kao odrasli izađete iz svojih okvira, da izađemo iz zone ugode i poslušamo dijete ili napravimo to nešto kako dijete želi ili pustimo da dijete to napravi kako ono želi. Tu se mi mijenjamo i učimo djeteta.
Staro doba je kada roditelj ili odrasli reče, ma ne, to ti ne valja, samo zato da on ne bi dolazio u nelagodnu situaciju izlaska iz zone ugodnog. Novo doba je kada roditelj izlazi iz zone ugodnog zbog djeteta. To se prije, nije baš često događalo, jer uvijek je roditelj u pravu. Ovdje je vrlo često dijete u pravu, jer to dijete u nama želi, je tu kako bi u nama probudilo naš taj duh, našu tu unutarnju vatru, tu igru. I mi možemo djetetu zatvori put za igru, a možemo se mi otvoriti i preko djeteta nauči se igrati. Sve što je potrebno je zadržati svjesnost. Uspjeti odmaknuti se od uloga koje igramo je ogromna stvar. Znači, mi kroz život imamo milijun uloga. Uloga djeteta, uloga kćeri, uloga majke, uloga none, nebitno. Milijun je uloga. Zadrža svjesnost da je to samo jedna od uloga i vidje širu sliku. U kontekstu, to mi se sad baš pokazalo kroz ovaj intenziv buđenje boginja, kako sam ja ama u boginjama, to je znači osoba koja ima, ajmo reći, vodim grupicu na WhatsApp grupi, a da sad previše ne duljim, kao malo usmjerava i prati kako se događa i što se događa u WhatsApp grupi i je li se radu zadaci, kako kome ide, koji su otpori i slično. I koje sam veliko učenje sad ja dobila je to da isti intenziv proživljavam kroz dva iskustva. Jedno iskustvo kroz ulogu te moje ame, a drugo iskustvo kao najobičnijeg, kao jednog od sudionika intenziva. To je ono moje osobno iskustvo. I tako je sve kroz život. Znači, proživljavaš nešto, proživljavaš kroz iskustvo supruge, ali mimo tega uloge supruge, ti si i dalje imaš svoju osobnu transformaciju. Ima ona pozadina, tvoja ekspanzija duše, put tvoje duše koji kroz te uloge ekspandira, ali kad se vratiš unazad, kad makneš naočale sve uloga koje nosiš, zapravo dođeš do tega osobne transformacije, ekspanzije duše. I onda iz te pozicije promatraš sve svoje uloge i kako kroz sve svoje uloge ti imaš svoja učenja, imaš svoja iskustva i svoje darove. Meni se također dogodilo baš jučer, ja mislim, ne znam više, isto tako jedno suočavanje s istinom i zanimljivo je, dan je bio skroz uobičajan, no međutim kad sam pošla na kupanje dogodile su se dvije, tri neke situacije koje su skroz promijenile smjer, neka je skroz čudna energija bila. I taj dan mi jedna cura javi da je skočila iz aviona sa padobranom, je skočila iz aviona i kako je to bilo odlično i sve. I ja se prisjetim moje rane iz djetinjstva gdje sam ja pala sa jedne visine dosta visoko i gdje sam i otad meni je fokus uvijek bio da ja zbog toga imam strah od visine. I ja hrabro tu prolazim kroz to. Kako god se mogu suočiti s visinom, ja to napravim. U kontekstu bila sam na ziplineu, bila sam na nekim visokim mostovima, nisam još skočila iz aviona, to se još nisam usudila, ali baš mi ova cura potakla jer njezino iskustvo je u meni skroz uklonilo strah. A to je jedna situacija gdje me podsjetilo na tu moju, ajmo reći, ranu iz djetinjstva koja je potakla taj strah od visine. A onda se dogodila druga stvar na plaži. Jedno dijete ispao je onaj mišić i krenulo se malo gušiti, plivati. To nije niko bio u blizini
ko bi to mogao vidjeti i zadnji čas je jedna žena izvadila to dijete, hvala Bogu dijete je dobro i sve je to dobro prošlo, no međutim meni se samo vratio, ja sam toliko bila, gdje je majka ovemu djetetu, gdje je majka da zagrli to dijete, to mi je tako probudilo u meni, niko tome djetetu ne može pomoći nego mama, a mama u tom trenutku nije bila tu. Bila je neka susjeda, tetka, nije bitno. Ali to što je meni probudilo taj osjećaj, ali gdje joj je mama? Jedino mama može spasiti ovu situaciju. Zanimljivo je bilo što se cura skroz smirila, tu su joj bile sestre, tu je bila ta susjeda, tetka, nije bitno ko. I cura se skroz smirila, sve je bilo u redu, no međutim meni i dalje ok, dogodile su se danas dvije situacije. Ova situacija sa gušenjem djeteta je mene podsjetila na moju situaciju gdje sam ja kao dijete, ali to se većini djece događa koji blizu mora. Neka te val pređe, pa tebe to iznenadi, pa se ugušiš malo, zabricneš. I to su sasvim prirodne neke dječje igre, neko će pas odnekle, svaki ima nešto što ja mu reći sasvim prirodno. No cijeli moj fokus, kad sam imala te svoje, ajmo reći, jedne naočale, jako sam imala fokus da radim na tim strahovima od visine, strahu možda od mora, od vode i slično. I u svemu tome nisam vidjela jedan detalj. Ja sam konstantno krivila i stavila pažnju na svoju majku, odnosno na druge ljudi su mi kao bili krivi kako me nisu zaštitili. A zapravo sam ju taj dan shvatila, pa meni je mama u oba dva slučaja bila tu i ona me je prva zagrlila. Znači, shvatila sam da ono što sam mislila da mi je bilo potrebno, da ovoj curi bilo potrebno i da je meni bilo potrebno, sam zapravo dobila. I to mi je bilo, aha, pa u čemu je onda zapravo situacija, u čemu je onda stvar, trenutak kad sam skinula te svoje crne naočale, sam zapravo shvatila da ja nisam imala zagrljaj od same sebe, da nisam imala zagrljaj od te mog spirita, od moje duše, od te vanjske perspektive. Tu sam se prvi put susrela da sam ja shvatila da sam jako rano sebe zablokirala, sebe ajmo reći, potisnula svoj spirit, taj svoj duh djeteta. Jako rano sam ga potisnula, tu svoju, kako ćemo to nazvati, put duše. I to je ono što ja sam cijelo vrijeme imala fokus na tim, na mami, na toj cijeloj situaciji, kako se dogodila, kako nisam bila zaštićena, kako se to moglo dogoditi, a zapravo sam se prvi put suočila da zapravo ja sebe tu nisam zagrla, ja nisam osjetila podršku svog višeg ja. Ajmo to tako objasniti, možda je najlakše da shvatiti. I tu sam zapravo maknula naočale ovog svog fizičkog tijela, maknula naočale ove, ajmo reći, reinkarnacije ovog života i vidjela sliku iz pozicije višeg ja, gdje sam se suočila da sam jako rano, ajmo reći, prestala slušati više ja i počela slušati ovo zemaljsko moje postojanje, ajmo reći niže ja. I zapravo se dogodio taj efekat gdje sam skinula naočale nižeg ja i pogledala iz perspektive višeg ja i shvatila da je zapravo i ovo niže ja jedna od uloga. Što i jest, jer ovo tijelo je prolazno, ovaj život je prolazan, ali ono što nije prolazno je naša duša, hoćemo li to nazvati više ja, svak ima nekako svoje za nazvati. Budite ponosni na sebe i proslavite taj trenutak kada doživite tu istinu, suočavanje s istinom, kad uspijete maknuti naočale neke uloge koju igrate i uspijete pogledati širu sliku. To znači vidjeti svoj osobni put, put svoje duše, put svoga srca. I to trebate proslaviti. Nemojte to onako uzeti zdravo za gotovo. To su velike stvari u životu. Ok, idemo dalje.
Sljedeće pitanje bilo o podjeli iskustava. Kako podijeliti svoje iskustvo različitim ljudima? Znači, ovdje će biti najjednostavnije ako objasnim situaciju. Kako podijeli neko svoje iskustvo sa recimo 3. godine strasti sa osobama na 1. ili 2. godini strasti ili nekome tko uopće nije na strasti. Ako se iskustvo odnosi na nešto što smo doživjeli kroz prakse tehnike 3. godine strasti. Prvo, super za osobu koja je uočila da je važno podijeli iskustvo i koja nalazi način kako podijeli iskustvo. Često mi dobijemo poriv za podijeliti iskustvo, no vrlo brzo nam ovakva neka situacija može biti opravdanje da ne podijelimo iskustvo. Dijeljenjem iskustva mi zapravo kad mi proživimo neko iskustvo, mi otvorimo neki put. I kad ti podijeliš to iskustvo, ti daješ priliku ljudima da pogledaju taj put. I onda ti ljudi biraju da li žele ići tim putem ili ne žele isprobati taj put, isprobati to iskustvo. I zbog toga je važno dijeliti svoja iskustva, jer ako ste vi otključali nešto, otvorili neko polje i vi to ne podijelite, puno će teže neko doći do toga nego što će doći kamo vi usmjerite pažnju na to iskustvo, na taj put, na to što ste otključali, jer onda osoba na puno lakši način će pristupiti tome i odabrati ili neće to odabrati. Ne mora se naravno odabrati. Druga stvar što sam htjela prije nego krenem ovdje objasniti, ovdje sam ja dala za primjer o strasti i školovanju strast, no međutim ovdje se radi o bilo kojem školovanju, bilo kojoj radionici. Znači ako vi imate neke tehnike, neke prakse koje druga osoba nema, kako podijeliti to iskustvo? Znači nije uopće poanta da li se radi o strasti ili nečemu drugome, već je poanta u tome, niti se tu radi o tome ja sam bolji jer imam neku tehniku, neku praksu, na većoj sam godini ili nešto i kako ću sa javim nižim od sebe podijeliti to iskustvo. Ne radi se ni o tome, tu je samo razlika da li je neko ima jednu tehniku pa je radio na toj tehnici ili nema tu tehniku pa nije radio na toj tehnici. Vrlo često se može dogoditi da osoba koja je dobila tehniku istu koju ste vi dobili, a da je nije nikad uradila, što znači da ta osoba opet nema iskustvo to. Tako da ne treba se nikad rangirati je li neko na 1. godini nečega, 2. godini, 3., 5., nije uopće ni važno. Kod prepričavanja svog iskustva koje ste proživjeli kroz određene tehnike, prakse, bitno je prepričati svoje iskustvo. Ajmo se prvo dotaknuti tih nekih opasnosti kod prepričavanja svoga iskustva. Ako vi svima na isti način prepričavate svoje iskustvo, može doći do, ajmo reći, dvije najčešće situacije. Gdje to je jedna situacija gdje će osoba to iskustvo doživjeti i tu tehniku, tu praksu doživjeti sa oduševljenjem, ja to želim, i stvoriti će očekivanja na temelju vašeg iskustva i stvoriti će očekivanja o toj određenoj praksi, tehnici i jako će to željeti i zapravo će se sa svojim zapravo će se sa vašim iskustvom koje vi ispričate ograničiti. Ograničiti će se iz tog razloga što će jako željeti to vaše iskustvo. Ali to je bilo vaše iskustvo te prakse i te tehnike. Ono što druga osoba treba dobiti kroz tu tehniku, tu praksu je neko njezino iskustvo koje može biti 1.000.000 puta bolje, a može biti 1.000.000 puta lošije. Ne postoji bolje i lošije, ali to je osoba koja, svaka osoba dobiva iskustvo koje je njemu potrebno. I ako se dogodi da vi vašim prepričavanjem
prevelikim iznošenjem detalja, ajmo to tako reći, drugoj osobi prouzročite, ja to želim sada odmah i prouzročite to očekivanje, ja želim to isto doživjeti, zapravo ga zatvarate da doživi svoje iskustvo prakse i da možda uopće ne doživi niti vaše iskustvo prakse. Druga reakcija je Druga reakcija, ova druga suprotnost, gdje se osoba odmah stavi u poziciju nižu, ja to ne mogu, to mi je predaleko, to mi je previše apstraktno, previše imaginarno, to mi je nemoguće. I time možete, prepričavam neke vaše prakse, tehnike ili nebitno, drugu osobu skroz zablokira pristup tome da vidi, jer ona će u startu staviti ja to ne mogu i bit će joj teže probit se kroz to, ja to ne mogu, to nije za mene i nisam ja dovoljno dobra da doživim tako neko iskustvo. I tu se opet ta osoba zatvara za svoje osobno iskustvo i da uopće možda i radi tu praksu. I ove sve reakcije su zapravo normalne, no što ako ste osoba koja ima jedno iskustvo i kako ga prepričati različitim ljudima koji imaju različite tehnike, kako različite, na različitom su duhovnom putu, ajmo to tako nazvati. Prvo što ćete vidjeti ko vam je sugovornik, kome prepričavate, kome dijelite svoje iskustvo. Dijeliti iskustvo, neke prakse, neke tehnike dijelimo kada osjetimo poziv za tim i kada osjetimo da drugoj osobi će to služiti. Uvijek svoje iskustvo dijelimo sa razine jednako vrijedimo, bez obzira koji si ti razred nečega ili bez obzira jesi li ti završio nešto ili nisi završio nešto. Nikad ne dijelimo iskustvo da pokažemo koliko smo mi bolji od drugih, to je presmiješno. Ne dijelimo iskustvo da bi se hvalili njime. Želim ovo naglasiti koliko je zapravo bitno u osobi koja govori, a ne toliko u osobi koja sluša, jer osoba koja sluša samo reagira na ono što osoba govori. Osoba koja govori je svjesna koje tehnike poznaje druga strana, koje prakse poznaje druga strana. I veliki je korak kad vas život dovede na taj put da vi trebate promisliti kako dijeliti svoje iskustvo, jer vam to nije došlo slučajno. Podijeliti jedno isto iskustvo za različite razine je napredna tehnika, ajmo to tako reći, jer morate iz tog iskustva koje ste dobili kroz određenu praksu, koje može biti dosta onako fizički, dosta materijalno, i onda kad ideš prepričavati, ti kao moraš prepričati tu praksu, moraš prepričati to kako se događalo, moraš prepričati neki redoslijed. Za osobu koja prepričava je ovo došlo u život kako bi naučila iz tog svog iskustva izdvojiti tiho znanje, izdvojiti učenje, izdvojiti darove. I kad uspije pogledati tu širu sliku, kad uspije vidjeti te svoje darove, osjetiti što druga strana od toga može primiti i dati drugoj strani što može primiti. Da se druga strana ne bi zatvorila za to ili da druga strana ne bi bila previše, ja to želim, ne bi shvatila to previše olako u kontekstu ja to želim sada odmah i sve. Želimo drugu stranu, to vam je zanimljiva onako igra, jer neka ćete faliti pod navodne znakove, neka ćete dati previše informacija, neka ćete dati premalo, ali ono što želimo je opipati koliko je u tom trenutku druga strana spremna primiti, kako bi potaknuli tu drugu osobu na njezin prvi sljedeći korak. Jer shvaćate koliko stavljamo pažnje na drugu osobu, ne na sebe. Znači želimo drugu osobu potaknuti kako da tim našim iskustvom bude sretnija, radosnija, kako je možda
baciti na neko razmišljanje ili kako možda drugu osobu potaknuti na neku akciju. To je ono što želimo postići. Želimo ići živjeti srednji put. I kod davanja iskustava i kod primanja iskustava. Što to znači srednji put? Osoba koja daje iskustvo ne daje svima jednako, nego traži taj, opipava, ne daje ni previše entuzijastično i ono kao previše olako, a ne daje ni previše kruto i zatvorenog, to nije za tebe, ti si premali to, nego opipava taj srednji put koliko ta osoba može primiti da bi je potaknuo da za neki njezin daljni korak, za njezinu daljnju ekspanziju i korača, kako bi oboje koračali tim srednjim putem. A druga strana koja priča, automatski će, ako vi zadržite tu, a mu je nazvan neutralnost, koliko god vi možete biti radosni nekom praksom i prepričati iz radosti, ali ono što će drugoj strani stvoriti prijanjanje je ako vi prijanjate uz tu radost. Ako vi niste doživjeli ste neko iskustvo, ako se niste od njega odvojili, ako od njega uz njega prijanjate, onda ćete vrlo vjerojatno to i prepričati na takav način da će i drugoj strani izazvati prijanjanje ili odbijanje. Želimo za svako iskustvo prepričati ga gle kako zanimljivo, imam neko super iskustvo, prepričati ga sa neke neutralne vibracije, ajmo to tako reći, ali naravno dovesti u njega i radost i sve što vam je to iskustvo, ta tehnika donijela. I naravno bez ikakvog nagovaranja. Na duhovnom putu se nikoga u ništa ne nagovara. Pokaže se svoje iskustvo, pokaže se taj put i na drugoj strani je da bira želi li to iskustvo, kad će ga željeti, koliko god vi znate da je to za tu osobu najbolje iskustvo i da će joj sve promijeniti ako proba tu tehniku, osoba će to napraviti kad je spremna. Ako mi previše nekoga guramo da nešto proba, zapravo stvaramo toj drugoj strani dodatni teret i dodatno opterećenje i možda odugovlačimo taj trenutak kad će osoba odabrati tu tehniku ili neku drugu. Ok. Idemo na sljedeće pitanje. Ovdje već malo postaje toplije kod ovoga pitanja. To je zapravo pitanje koje je bilo još prošli put, no nisam ga vidjela prije, sad sam ga, očito je postavljeno malo kasnije kad sam prestala gledati. Možeš li nam nešto reći o ayahuaski i svom iskustvu sa ovim spiritom? Sad, prvo, majka Aja, kako je zovu od milja, kažu da je master plant, znači da je ono kao biljka nad biljkama, učiteljicama, jeli. Ona se zapravo sastoji od kombinacije dviju biljaka i ta kombinacija dviju biljaka stvara ta psihoaktivna svojstva. Zanimljivo je kako su šamani bez ikakve tehnologije, bez ikakvog modernih alata uspjeli naći taj omjer i naći te biljke da ih povežu i da dobiju tu plant, master plant. Znači, uspjeli su imali su neke svoje informacije svog višeg ja ili koga već, povezati dvije biljke da dobiju psihoaktivna svojstva. Još uz to, svaki šaman koji priprema ceremoniju u tu mješavinu biljaka ubaci i neke druge biljke. To pretežno budu neke biljke za potaknuti određene procese, kao podrška za određene procese. I tu šaman praktički nema pravo izbora. Tu biljke tražu da se stavu, jer ni sam šaman ne zna što će se dogoditi u procesu, ali biljke su te koje njemu ga pozovu da on u tu smjes, samo je nazvati, doda možda još neku biljku, možda i neće dodavati. To je sve kako šaman dobije poziv od biljke.
u Južnoj i Srednjoj Americi, ali, i u Sjevernoj Americi, nebitno, šaman se odgaja od djetinjstva. To su djeca koja od ranog djetinjstva prolazu određene sa svojim ili roditeljima ili starosjediocima ili svojim ostalim šamanima iz plemena, prolazu cijele jedne procese da budu šamani, da žive taj put šamanizma. E, i, I njima je zapravo to bude skroz prirodno koračati između dva svijeta. Jednom nogom koračaju ovim svijetom, a drugom nogom koračaju svijetom spirita, tim nevidljivim svijetom. I kako su oni od djetinjstva odgajani u tome, zapravo njima to bude ono prirodno, to im bude normalno. I što je dosta nama teško za shvatiti, jer koračamo samo vidljivim svijetom. Također, šaman se sa majkom Ajom upozna kroz cijeli taj proces od djetinjstva do prvog vođenja ceremonije, upozna sa svim oblicima kako se majka može prikazivati. Jer ona se prikazuje svakom čovjeku, ajmo reći, različito, ali sve to ima neke slične oblike. Zapravo se kroz taj put šamana, šaman upozna sa svim oblicima majke Aje. Kako bi mu bilo skroz uobičajeno vidjeti procese koje druga osoba susreće i njemu je to skroz prirodno, kako bi rekla, on se već susretao sa tim oblicima koje ta druga osoba doživljava, koji su nama možda, ne možda, nego su neprirodni. Zašto ovo govorim? Iz tog razloga što biti šaman nije mala stvar. Dosta ljudi to nekako shvati, ja sam tako vidjela, odjednom postaje popularno i dosta ljudi uzima to zdravo za gotovo. Treba poštovati, koliko god treba, ajmo reći, širiti tu tradiciju, treba poštovati te neke korake, te neke, ne kažem da treba od djetinjstva neko bi šaman, jer se sve to mijenja pomalo, treba poštovati u najmanju ruku tu medicinu i biti neko vrijeme između s lakoćom koračati između dva svijeta, vidljivog i nevidljivog. Znači, s lakoćom, za to vam treba izuzetno snažan živčani sustav, da vi jednom nogom budete uzemljeni, a da drugom nogom budete gore, ajmo to tako reći. Intenzivna iskustva, kao što je ceremonija Aje, posve je nekako nemoguće za opisati i apsolutno su individualna. I ono što vi sebe možete zatvoriti za tu biljku ako se uhvatite i prijanjate za tuđa iskustva. Što smo govorili prije odgovoru i pitanju, znači prethodno smo govorili o tom prijanjanju i odbijanju. To vam se može i ovdje vrlo lagano dogoditi. Možete se zatvoriti za to iskustvo ili možete olako poći u to iskustvo. Ono što se događa je zapravo teško riječima prenijeti, iz tog razloga što se događa, osjetite taj bezprostornost i bezvremenost. Prostor bez prostora i vrijeme bez vremena. Isto tako to osjetimo i kroz snove. U snovima ne postoji vrijeme i prostor. I to je ono što je zanimljivo, kako se može zapravo, ajmo reći, malo usporediti taj prostor bez prostora i vrijeme bez vremena, gdje mi imamo snove i tamo je sve čista energija i naš
kasnije tim snovima daje simbole i daje neku linearnost. Znači, čim se mi probudimo, mi smo iz jednog onog koračanja s jedne lijeve noge došli na desnu nogu i automatski smo dali tom svom snu linearnost i nama se čini da je vrijeme postojalo u snu i uspijemo složiti neku priču u snu. No, to je ono što naš se zapravo potrudio da stvori tu neku priču, kako je on mogao percipirati to. Isto tako, svaki oblik prepričavanja iskustva sa određenih ceremonija je zapravo kako taj te osobe najbolje može prepričati to iskustvo. A i sami znate koliko je teško prepričavati neka iskustva snova. Ponekad snovi budu baš onako kao priča jasni, ali vrlo često budu jedan simbol, drugi, treći i zapravo je jako teško za prepričati. Tako isto je jako teško naći riječi za prepričati bilo kakva iskustva ceremonija sa biljkama učiteljicama. I pogotovo za ovo nikad nemojte nekoga nagovarati na neko iskustvo, jer bilo koju ceremoniju s biljkom učiteljicom, jer svako treba osjetiti taj poziv iznutra. Ok, idemo samo malo proći što nam psihodelici rade. Želim ovo proći iz tog razloga da ljudi dosta olako to shvaćaju, odnosno može, ajmo ovako. Znači, poanta je u lučenju DMT-a. To je triptamin, dimetrion, ne pitajte me kako se zove, nije ni važno, možete uguglati. Poanta je da DMT, znači mi lučimo iz biljke i unosimo ga direktno, uđe u naše tijelo, ajmo to tako reći. No mi sami u mozgu imamo DMT kojeg možemo potaknuti i to je ono najbitnije. Naš zapadnjački stil života nas je udaljio od akcija koje rade da bi se potaknulo lučenje DMT-a. Za prije je bilo sasvim normalno da se DMT luči i to je značilo zdrav organizam. Kada mi lučimo DMT, kada sanjamo, znači u snovima se luči naš DMT i zbog toga je i dobro staviti malo pažnju na snove. Kada meditiramo u tišini, ne vizualizacije i ostalo, lučimo DMT kada vodimo ljubav i prilikom orgazma, ali ono gdje dolazi do najvećeg, ajmo reći najnaglijeg lučenja DMT-a je prilikom umiranja. Kad se luči DMT, mi ovisno u koliko se količini luči, mi dobivamo to iskustvo jednote, da je sve jedno. To je ono iskustvo kad u meditaciji u tišini dođete do trenutka kao da više ne osjećate svoje tijelo. Povežete se sa svime i kao da postanete jedno sa svime. To su onako duboka iskustva u tišini. Ljudski organizam, odnosno mozak, je u ovom svijetu, ovim 3D svijetu, kroz stres, kroz lošu prehranu, kroz previše, ne znam, šećera, junk food i sve, zablokiruje lučenje DMT-a. U doslovnom smislu čovjek sa zapada ili bilo ko je ovako kako sam rekla, mu je potreban detoks organizma i mozga. Znači da se cijelo tijelo prođe kroz jedan oblik detoksa kako bi naše tijelo bilo u balansu da doživi to iskustvo jednote. To iskustvo jednote, cjeline, sve jedno, je izuzetno snažno iskustvo. Dosta ljudi želi tako neka
instant, brza, intenzivna iskustva i dolaze na ceremoniju sa određenim biljkama kako bi, kao recimo, brzo riješili neke svoje traume i rane. Efekat toga je da vi nakon ceremonije imate osjećaj kao da ste nešto veliko napravili, kao da se nešto promijenilo, sigurno se nešto promijenilo u vašem životu, no međutim pitanje je, ako vi niste bili spremni, ako niste pripremili svoje tijelo, pitanje je koliko ste vi zapravo stvorili još jednu novu traumu, a koliko ste razriješili staru traumu. To ćete najbolje znati ako ne date prostor za integraciju, znači da zapravo i dalje odbijate. Ima ljudi koji stalno idu po ceremonijama i što je moguće da je skroz u redu, ako ih biljka učiteljica određena zove i stalno idu na iste ceremonije, moguće da ih zovu. No treba biti oprezan da nije zapravo, da ono bježanje od trauma, od osobnih rana iz ovog 3D svijeta samo prebacujemo u taj svijet on kraj uma, taj nevidljivi svijet. I tu zapravo dobijemo taj privid da smo nešto napravili, a moguće da smo se čak udaljili još više od te rane. S biljkom, učiteljicom, s majkom Ajom, po učenjima južne šamana, drevnih šamana južne, srednje, sjeverne Amerike, se komunicira kada je naše tijelo prošlo detoks, kada smo već imamo balans u tijelu, znači meditiramo, možda čak svjesno sanjamo, kada već smo naučili lučiti DMT i kada zapravo taj prijelaz u suradnji sa biljkom ne bude prevelik skok, da ne bude, da taj prijelaz bude nježan, jer već naš luči DMT. Ako nas je pozvala biljka na suradnju, onda znači da nam želi nešto reći, otkriti nešto o nama, dati nam neko znanje i ne želimo, mislim, svako iskustvo je vrijedno, ali ako idemo, može nam se dogoditi prevelik skok u našoj vibraciji te biljke. I može se dogoditi zapravo da u takvim situacijama ti pomalo više ne možeš, kad ti nisi ajmo reći ravnopravan s biljkom, ti od nje zapravo teško ćeš primati neka konkretna iskustva u kontekstu da vi komunicirate, pa da ti najčešće se dogodi da vam se rastvori neka rana i da uđete u neke vaše unutarnje strahove i idealno da izvučete iz toga vaše učenje. Kakva god vam bila ceremonija, ono što je najbitnije, a na što ljudi imaju najmanje strpljenja, je integracija. Što znači integracija? Da provedemo sve te darove, sva ta učenja kroz sva naša tijela. Svaka biljka nas zove, ulazi u komunikaciju s nama kako bismo mi kasnije živjeli svoju strast, živjeli svoje akcije kroz njezinu vibraciju. Svaka biljka u nama otvara, biljka učiteljica u nekim procesima ceremonijela dijete, otvara u nama njezinu svjesnost, njezinu vibraciju, kao da nam širi svojom vibracijom naše polje svjesnosti. I kad to biljka napravi, vi ste zapravo samo posrednik. Vi ste ti koji ste osjetili tu biljku jer ste bili u tom svijetu on kraj uma i dopustili ste da osjetite tu biljku, da osjetite tu vibraciju. I ono što se zove integracija je da kada vam se otvori to polje svijesti, nastavite slušati tu biljku, nastavite komunicirati s tom biljkom, sigurno će vam biljka tražiti od vas da poduzmete neke akcije kroz tu vibraciju.
Istog razloga što biljke nemaju ruke i noge, one komuniciraju kroz nas. Mi smo dio prirode i mi zapravo smo em, naša vibracija da živimo samo u prirodi bi bila najsličnija prirodi. No mi živimo u zgradama, kućama, gradovima, iz tehnologija, zračenja i sve i to nam sve, ajmo reći, disbalansira našu vibraciju. I zbog toga imamo te biljke koje nas podsjećaju na našu stvarnu vibraciju i onda traže od njih, kad već vi imate priliku živjeti u ovom 3D svijetu, imate ruke, noge, donesite tu vibraciju kroz vaše akcije. I to znači da ste nešto integrirali. Kad vi kod druženja s nekom biljkom koja vas je zvala, možete biti otvoreni i dalje, bez obzira što više niste u procesu ladijete s tom biljkom, otvoreni da prenosite tiho znanje te biljke. Ostanete jednom nogom u nevidljivom svijetu, jednom nogom u vidljivom i stalno prenosite iz nevidljivog akcije u vidljivi svijet. U tim situacijama ponekad vam se čini da apsolutno nemate izbora, jer jednostavno dobijete informaciju i znate da vi to tako trebate napraviti i taj trenutak bude ja ovdje uopće nemam izbora, ali zapravo osjetite toliku slobodu jer u tom nemanju izbora je vaša duša u potpunosti slobodna. Jer kroz tu biljku zapravo vaša duša progovara, možda će neko to zvati više ja progovara. I to treba slijediti. To je ono kako mi integriramo neko znanje i kako poštujemo tu biljku. Želimo poštovati biljke učiteljice. Ne želimo samo doći, uzeti neko iskustvo, poći, nastavi dalje živjeti svakako i onda opet mi treba to iskustvo, onda opet poći na to iskustvo, onda opet živjeti svakako. To nije ono što izvorno to je neki oblik iskorištavanja biljaka. Uzmem da bi mi sada bilo dobro, a onda kasnije neću ništa više s time raditi. Naš žičani sustav treba biti spreman za intenzivna iskustva druženja sa biljkama učiteljicama. Može vrlo lako doći do određenih ih nazvat napadima panike. U kontekstu Amo to ovako, da ne bi opet stvarali kod ljudi neki određeni strah ili nešto, amo se samo malo fokusirati što znači da žičani sustav nije spreman za neko iskustvo. Znači, to uopće ne treba biti iskustvo sa biljkom učiteljicom. Dosta često u našem 3D svijetu pod ogromnim stresom, pod ogromnim preopterećenjem dolazi do ili pod ogromnim nagomilavanjem kontinuiranog stresa dolazi do procesa gdje organizam više doživi kolaps i dođe do tih, ajmo reći, napada panike, te ga osjećaja ne mogu se nositi sa ovim. Ljudi na napade panike stavljaju negativnu konotaciju, a zapravo napadi panike su izuzetno korisni, iako se to u tom trenutku ne čini. Nevezano za biljku učiteljice, želim se dotaknuti ove teme jer susrećem dosta oko sebe sa ne znam zbog čega ljudi koji prolaze kroz određene periode, čak i nekoliko tjedana, mjeseci kroz te neke napade anksioznosti, napade tiskobe, napade panike. Što se tu događa? Dolazi do širenja naše svijesti. Znači, kao što smo malo pričali, svaka biljka otvori neko polje tvoje svijesti. No, međutim, kod napada panike, kao da se otvori malo više tih polja svijesti. I osoba dok je u tom procesu napada panike, to ne može vidjeti.
Naprotiv, osoba osjeća da nešto s njome nije u redu jer se u tom trenutku ne može nositi sa običnim radnjama kojima se do prije mjesec dana mogla nositi. I zbog toga osoba osjeća da da je nešto s njome problem, da se s njoj smanjio kapacitet, tamo to tako reći, da se nešto u toj osobi umrlo i da ona više ne može se nositi s nečim što se do prije 2, 3 mjeseca mogla nositi. To u tim trenucima bude apsolutno toliko realno, toliko stvarno i to tako i bude jer vi dobijete pritisak u srčanoj čakri, dobijete ovdje pritisak u plućima i sve jer bude vam previše intenzivno sve što se oko vas događa. I ono što vi tada mislite da to nikad neće proći. Mislite da nikad više nećete biti oni stari, odnosno mislite da ste tu nešto izgubili, da vam se smanjio vaš kapacitet i da zapravo ste jadni jer se ne možete nositi s nekim stvarima s kojima se vaša okolina normalno može nositi i da će vam to ostati tako zauvijek. I uđemo u začarani neki krug još veće anksioznosti, još veće ulaženja u sebe i još većeg tega straha da nema povratka nazad, a zapravo se i ne vraćamo nazad, nego se vraćamo u nešto još bolje, a to je to širenje svijesti o kojem sam pričala, gdje je potrebno da osoba prođe taj proces, doživi ta iskustva, u doslovnom smislu preživi ta iskustva, kako bi kasnije vidjela darove. Nema osobe koja nije promijenila svoj život nakon napada panike, napada tjeskobe ili kako god to zvali. Zašto? U tim periodima kada osjetimo da se ne možemo nositi sa najobičnijim životnim situacijama, zapravo imamo jako, jako puno darova. Imamo jako puno darova u kontekstu ovo su zapravo darovi, ali na tom vašem putu kako ćete si olakšati taj prolazak kroz taj period. Jer u tom periodu je vama su strahovi na entu i sve vam je totalno jako, jako intenzivno i drugi ljudi vas ne mogu toliko razumjeti. Ako imate kraj sebe osobu koja vas može razumjeti, to je super. Ono što je za vas najvažnije je umiriti se i opustiti se. To je osobama ujedno i najteže. No međutim, primijetit ćete da i vi sami već tu uočavate prioritete u životu. Uočavate što su prioriteti u životu. Što je nužno napraviti, što nije nužno napraviti. I dopustite si da vam kuća bude neuredna, da ove neke gluposti kojima se zamaramo, pustite da tu izgubite kontrolu. Napadima panike nam zapravo naše više ja želi reći, ej, promijeni smjer, ovo ti je previše, ajde nekim drugim putem. Ako mi ne poslušamo to, ne izvučemo darove iz napada panike, odnosno kad prođe taj proces, ako ne pogledamo tu širu sliku i te darove koje smo dobili i ne promijenimo nešto u životu, dogodit će se ponovo neka situacija gdje će vam život ponovno reći, ej, promijeni smjer, vidiš, usmjeravan u drugom smjeru, to nije put tvoje duše, tvog srca. Tijekom dosta okolina znam vam omalovažavati, ma daj, to ti je glupost, nemaš se čega bojati toga dok je neku napadu panike. Teško je to nekome shvatiti ko nije to prošao. Idealno je kad bi imali oko sebe supruga, obitelj, nebitno, ko vas može razumjeti i podržati. I ono što veliki dar možete dobiti je naučiti se osloniti na druge.
To je ogroman dar koji ljudi cijeli život ne prođu, a neko ko ima napad panike, vrlo vjerojatno će dobiti taj dar da se nauči osloniti na druge ljude i da nauči zatražiti podršku, ono nauči zatražiti pomoć. I to je predivno što možete dobiti. To je jedan ogromni poklon. Isto tako, ako nemate nekoga u blizini ko vas razumije, slobodno se javite nekoj osobi koja je to prolazila, koja je prolazila i s drugim ljudima, to možete se i meni javiti, jer tu ima dosta, tu je samo potrebna ponekad jedna riječ da vam pomogne. Ponekad je potrebno samo neko da vas malo umiri. Ponekad je potreban i neki određeni energetski tretman i to je u redu. E, Tada mislite da se sve raspada, a zapravo je jako, jako malo potrebno. Jedan zagrljaj vam je potreban da se u tom trenutku smirite. Znači, naučimo, što smo rekli, naučimo vidjeti što je zaista bitno u životu. To su ogromni darovi, jer često ljudi u ovom 3D svijetu trče za, ne znam, karijerom i u pred samrt shvate da su cijeli život trčali za karijerom, a nisu vidjeli obitelj kako raste, djecu kako raste ili slično. Napadi panike vam pomognu da uočite što je zapravo važno u životu, a to su odnosi. Pomogne vam da odredite prioritete, jer kad vi se nalazite u tim situacijama da ne možete puno napraviti stvari, jer vam je svega previše, birate što je najvažnije, a drugo puštate. Pomogne vam donijeti taj određivanje prioriteta. Jako puno ljudi ima problema, izazova s time jer su raspršeni i ne znaju odabrati prioritete. Napadi panike vam to pomognu. E, daju nam mogućnost da jako jednostavno, nemamo krivnju i zamjeranje što će nam te neke stvari koje nisu prioritetne se neće odraditi, jer znamo da nismo sposobni u tom trenutku to napraviti. Daju vam tu mogućnost da budete opušteni bez obzira na recimo kaos u kući, na neurednu kuću recimo. Daju vam tu jednostavnost da vidite koliko su zapravo te neke sitnice nebitne. Uči vas oslanjati na druge ljude, primati podršku i tražiti podršku. Ovo su samo blagih 5-6 darova napada panike, a ima ih milijun, tek kada vi poduzmete akciju u nekom drugom vašem smjeru, smjeru vaše strasti ili vi sami znate zbog čega je, kakav je bio stres, što vas je dovelo do tega napada panike, ali poanta je da je već prije došlo napada panike, vi ste znali da treba nešto mijenjati, ali niste to mijenjali. Nakon napada panike promijenite, pronađite drugi posao, promijenite neki skroz smjer studiranja ili što god već prolazite. Imajte svoju mantru da je sve u redu i ništa ne moram, ništa ne propuštam, nigdje ne žurim, nisam sam. To su neke osnovne stvari što trebamo i ljudi koji nemaju napade panike, a i oni koji su u toj fazi stalno propuštati, ponavljati sebi. Sve je u redu, ništa ne moram. Moranje nas drži u kontroli, drži nas u kalupu. Ništa ne moram. Ne moram očistiti kuću, ništa ne moram. Ništa ne propuštam. Imamo milijun događanja, propustit ću ovo, propustit ću ono. Sad skroz smo raspršeni, izgubljeni. Ništa ne možete propustiti. Nigdje ne žurim. Stalno žurimo i idemo sljedeće. Stani. Nigdje ne žurimo i nisi sam, nisi sama. Nikada nismo sami. Odnosi, podrška odnosi. To je ono zašto smo tu, zbog odnosa i te međusobne podrške i suradnje. Ok, ovako smo se nekako paralelno dotakli Biljaka učiteljica, odnosno majke Aje. Dotakli smo se i panike koju smo nekako na neki čudan način povezali jedno s drugim. Idemo onda sada na sljedeće pitanje. Aha.
pitanje je bilo govorno, pa ću ga ja sada nekako prepričati. Znači, jedna cura je rekla kako je jako puno radila, ovo je zapravo pitanje se potaklo sad za vrijeme intenziva buđenje boginja, jer se baš radilo na odnosu s majkom. I jedna je cura rekla kako je jako puno radila na svom odnosu s majkom, da joj je oprostila i da sada imaju skroz ok odnos. Znači, nabrojila ona, radila je konstelacije, šamanske tretmane, procedure, razne prakse. Znači, radila je sve što je mogla, no međutim i dan danas kad majka pošalje neku poruku ili nešto zatraži, njoj se pojavi grč u trbuhu, pojavi se ljutnje i zamjeranje. I pitala je zašto je to tako i je li postoji, imate li ideju za još neku tehniku koju može napraviti da iscijeli svoj odnos s majkom. Ovo je točno primjer onega kad stavimo prevelik fokus na taj neki rješavanje nekog odnosa i gdje zapravo trebamo dati vremena, trebamo dati prostora da se to sve što smo na energetskim razinama radili prođe kroz sva naša tijela. Bez obzira koliko mi radili na nekom našem odnosu kroz neke energetske stvari ili kako god drugačije, stare navike, stari obrasci će se i dalje pojavljivati u našem životu. Što je ovdje stara navika, odnosno taj neki stari obrazac? Znači, ta reakcija osobe, taj grč u trbuhu i ljutnja i zamjeranje na poruku od majke. Znači, to nije ništa drugo nego naučeni mehanizam tijela kad dođe poruka majke, takva i takva poruka, nije bitno, ta neka koja nam proizvodi, većinom to budu neke emocionalne manipulacije ili tako nešto. Tako ih mi doživljavamo. Možda to od strane roditelja i nije tako. No poanta je da ta naša reakcija je zapravo stvar navike. Taj grč u trbuhu i ta ljutnja i to zamjeranje, samo smo se naučili, znači to smo toliko puta kroz život tako radili i tako reagirali da je to toliko u naše fizičko tijelo ušlo i bez obzira koliko smo mi na energetskom tijelu nešto radili, promijenili, na emocionalnom tijelu, nije se još integriralo u fizičko tijelo. Da bi se u fizičko tijelo integriralo, što je potrebno napraviti? Potrebno je jednostavno promijeniti mehanizam rada, promijeniti obrazac. To je jedna stvar ove priče. Znači, promijeniti obrazac reagiranja, ali prvo ćemo reći i ovu drugu stranu priče jer će onda bi lakše promijeniti obrazac reagiranja. Druga strana priče je taj naš idealizam kada iscijelim odnos sa majkom ili s bilo kime više nikad neću imati izazova. To je isto kao kada kažemo meditiram da ne bi imao misli. Znači, to nije točno. Nećemo nikad nemati misli. Zapravo misli nam služe da bi bili utjelovljeni. Ako nemamo misli, mi smo mrtvi. Nije poanta nemati misli, nego je poanta promatrati misli. Isto tako, nije poanta kada iscijelim odnos s majkom, onda više neće ima nikakvih izazova. Ne, to je nemoguće. To je težnja nekom perfekcionizmu i to nas čak stavi u neki vrtlog stalnog kopanja toga odnosa, prevelikog fokusa na tom odnosu i pitanje je što ne vidimo dok stalno čistimo po tom odnosu s majkom. A zapravo smo možda i dovoljno napravili na energetskoj i emocionalnoj razini, a potrebno je na fizičkoj razini, u ovom 3D svijetu. Ono što ajmo reći, puno je lakše raditi, ja idem sad raditi neke konstelacije, idem raditi puno je lakše raditi nešto sam sa sobom nego u ovom 3D fizičkom svijetu, jer tu da direktno ulazite u neku akciju sa tom osobom. Sad, kako ovdje usporedit ću baš namjerno sa meditacijom. Što je ovdje, kako promijeniti ovaj obrazac, ovaj mehanizam reakcije?
Kada meditiramo, dođe nam neka misao i mi je osvijestimo. Ono što je poanta da zadržimo svoju fluidnost, fleksibilnost jezgre kako bi ta misao otišla. Isto tako, dogodi se taj obrazac, majka pošalje neku poruku, vama se pojavi grč, vama se pojavi ljutnja, znači isto kao u meditaciji, ok, pojavlja mi se grč, pojavlja mi se ljutnja, ja to trebam propustiti, da to samo prođe i poduzeti drugačiju akciju nego do sada. Naše akcije su zapravo reakcije. U kontekstu mi reagiramo, aha, sad mi se pojavio ljutnja, ja reagiram iz ljutnje. Prvo je poanta propustiti ljutnju, propustiti taj grč kao u meditaciji, ne prijanjati, zadržati tu fluidnost, fleksibilnost, reći, kako zanimljivo, pojavio mi se isti mehanizam koji mi se cijeli život pojavljuje. Majka mi je poslala poruku, a ja, nije uopće neobično, reagiram kao što sam cijelih zadnjih 30 godina reagirala. Zar to je u potpunosti logično da ćemo tako reagirati? Jer to je samo jedan obrazac, jedna navika. Svi znamo kada nešto puno puta ponovimo, mi smo navikli na to. Sada želimo stvoriti novu naviku, ponoviti nešto puno puta na drugačiji način. Želimo da nam je nova navika akcija, ali svaki put drugačija akcija sukladno okolnostima. To je ono što u ovom trenutku želimo. Osvijestiti taj grč, ok, kao meditacija, to propuštam i kada propustim tu emociju, kako ovdje mogu drugačije reagirati? Jer ovo je samo moj stari jedan obrazac koji se javio, sad sam propustila emociju, što ovdje, ako i ne uspijete skroz propustiti emociju, nemojte se zamarati, samo promislite kako možete drugačije reagirati. Koju drugačiju, inače bi poduzeo takvu, takvu i takvu akciju, idem sad vidjeti kako mogu drugačiju akciju poduzeti. I opet sljedeći put pitate se koju sad još drugačiju akciju mogu napraviti. Nije poanta stvoriti jednu novu naviku, pa onda se drža stalno nove navike. Poanta je u toj promjeni. Život je promjena i mi smo promjenjiva bića i želimo svaki put malo drugačije reagirati ovisno o situaciji, o okolnostima, o vibraciji majke, o vašoj vibraciji. Znači, toliko toga ovisi naša reakcija i stoga je potrebno svaki put, bez obzira što je porukamo reći ista, nije isti dan, nije isto vrijeme, nije isti trenutak, potrebna je možda malo drugačija reakcija, možda samo jedna riječ drugačija, ali potrebna je. I to je akcija. Kada propustimo naše emocije, propustimo grč iz trbuha i onda svjesno radimo neku akciju. Reakcija bi bila kada osjetimo ljutnju i onda iz one navike, iz onog mehanizma reagiramo. To je reakcija. Ok, idemo sada na sljedeće. Što se zapravo malo i nadovezuje na ovo prethodno u kontekstu tih navika. To je naša draga Emina koja kaže da već neko vrijeme vježba svjesno bivanje u sadašnjem trenutku i dobro joj ide dok je sama. Iz trenutka u trenutak osvještava svoje emocije, svoje akcije, što radi i to je u redu. Ali kada u društvu drugih ljudi to mi nikako ne ide, tek kada ostanem sama uvidim da nisam bila svjesna. Da li postoji neka praksa, tehnika u osvještavanju kraj drugih ljudi? I hvala Ivona na nesebičnom dijeljenju svog znanja i iskustava. Emina, super. Super pitanje. Nadovezuje se na ovo prethodno u kontekstu navike. Sa određenim ljudima naviknuli smo se ponašati na određeni način i kad uđemo to sigurno znate, sa određenom grupom ljudi se ponašate na jedan način, s drugom grupom ljudi na drugi način. Ako znate da ova osoba kasni, već ste vi toj osobi dali osoba koja kasni, dali ste joj tu etiketu, ajmo to tako reći. I to je opet ta neki mehanizam naš koji se naviko. Ovdje je bitno opet zadržati tu fleksibilnost, fluidnost naše jezgre, da se ne držimo stare navike, da spoznamo da je to samo fizička navika, nešto što smo puno puta ponavljali. I kad uđemo, čim si ti u obrascu navike, ti zapravo nisi svjestan, nego je to samo reakcija.
kod ovakvog pitanja nema konkretan točan odgovor, jer ovisi o tome kako se ti u tom trenutku na tom mjestu osjećaš, i kakav ti je taj dan, što ti se događa i sve. Isto tako ovisi kako se druga strana osjeća, kakav je dan i što se događa. Zadržati tu mogućnost gledanja kako se taj dan osjećam daje vam mogućnost da uđete u razgovor bez očekivanja. Ako mi ne zadržimo tu širi pogled da u svakom trenutku razgovor može poći u bilo kojem smjeru, odnosno da ta osoba nasuprot nas danas može doći, ako je zadnjih 100 puta dolazila ljuta, danas baš može doći radosna. To je ono bez očekivanja, što je dosta zahtjevno ako ste vi navikli da je zadnjih 100 puta osoba bila ljuta kad je s vama pričala. To ćete najbolje osjetiti, najbolje osvijestiti i vidjeti taj širi pogled, da stalno budete svjesni toga da je u svakom trenutku svaka osoba drugačija osoba i treba mu da priliku svakoj osobi i sebi da budemo to što jesmo u tom trenutku, a ne ono što su nas naučili da budemo, jer navikla sam biti ljuta i sada i druga strana očekuje da sam ja ljuta. Ako vi ne očekujete da je druga osoba ljuta, vrlo vjerojatno ta osoba neće biti ljuta. Ja ću ti dati nekoliko primjera koje možeš izvesti, ali sve ti to ovisi koji s druge strane, kako se druga strana osjeća, što je dan prošao, isto tako kako ti, sve ovo što smo sad pričali. Jedna od stvari je gdje ako se nalaziš u nekoj velikoj grupi ljudi, to sam ja često radila na poslu, ja sam primijetila da ljudi u jednom trenutku krenu ogovarati, tračati, krenu nešto prigovarati i ja bi tu samo rekla ja idem sad raditi, imam nešto posla i samo bi pošla od toga. Ili bi rekla ja idem na WC i ja bi skroz izašla iz toga razgovora. To je kad se nalaziš nakon malo većoj grupi ljudi gdje možeš slobodno izaći. Ako se nalaziš u nekoj grupi ljudi gdje si ti, opet je malo veća, ali si kao neko zajedničko druženje, tu je super vježbati svjesno slušanje, jer nije vas dvoje, troje, pa da je fokus stalno na vama, nego vas ima 5, 6, nebitno, koji stalno nešto pričate i ti si tu aktivan, ali je tu super vježbati svjesno slušanje, jer možeš sebi dati taj malo mir, tu malo tišinu, nije vas dvoje, troje pa da je fokus na tebi i traži se od tebe da nešto rečeš, već možeš se malo postane vidljiv u tih 5, 6 ljudi i svjesno slušati. Svjesno slušati je zanimljiva tehnika gdje mi zapravo pokušavamo, slušamo i propuštamo što druga osoba govori. To je zanimljivo iz tog razloga što za tu tehniku imaš sve predispozicije. U kontekstu ti si rekla da ti dobro ide biti u sadašnjem trenutku kad si ti sama. E sad, na to svoje biti u sadašnjem trenutku kad sam ja sama, dodaj, jer u tom trenutku znači da ti vrlo lagano propuštaš svoje misli, svoje emocije, sve, i sad u tom trenutku dođu taj trenutak i dodaj propuštanje onega što druga osoba govori. To ne znači ne slušanje, to je slušanje, fokusirano slušanje, ali ne vezivanje za to. To znači kad ti dođe prva misao, ajme, ova osoba nešto dosadno priča, pustiš da ta misao prođe. Kada osudiš tu osobu, pustiš da ta osuda prođe. I to svjesno slušanje će te dovesti iz uma u srce. Izgubit ćeš taj oblik kontrole i zapravo ćeš početi slušati tu osobu srcem. Kad si u manjoj grupi, to ti ja reći odlična praksa za uvijek vježbanje svugdje, to svjesno slušanje. I kod svjesnog slušanja, kad mi pričamo, nek ti to baš bude praksa, idem sada učiti svjesno slušati. Kada mi pričamo u svjesnom slušanju, pričamo kada se osjećamo pozvani izvanka, kad te neko pita, Emina, što ti misliš o ovemu?
onda pričaš, ili kad dobijete iznutra inspiraciju. To je kad vam više ja reče, sad je potrebno da ovo izgovoriš. To znači i oplemenjivanje tišine. Kada govorimo samo ono što je nužno, ono što uljepšava tišinu. To bi bilo za svjesno slušanje i tim svojim svjesnim slušanjem zapravo izlaziš iz svojih standardnih okvira jer drugi ljudi očekuju od tebe da se na određeni način ponašaš i tu ćeš već malo razbiti energiju te grupe i već ćeš se ti malo drugačije ponašati, vidjet ćeš već će biti promjena u vibraciji te grupe u kojoj se nalaziš. Treća je situacija kad se nalaziš ti i još jedna osoba ili ti i još dvije osobe gdje si baš direktno uključena u razgovor i možda je malo teže hendlat svjesno slušanje jer treba isto malo prakse da dođeš do svjesnog slušanja, a super je praksa kad si u više ljudi. Kad se nalaziš u grupi s više ljudi. Kad si ti, ajmo reći, glavni cijelo vrijeme sugovornik, ono što ti meni je pomoglo da opet stavim fokus na drugu osobu u kontekstu kao da si igram, uočavam, aha, ova sad rečenica je prigovaranje. Aha, ova sad je rečenica žaljenje. Znači, igram se da otkrijem kad druga strana priča što se tu krije, odnosno što se tu dalje uvijek imaju neki tipični obrazci ljudi, a to ti je da se žale, kakva je situacija u svijetu ili na nešto, da nešto žele kontrolirati, pa ti prepričavaju da nešto nije dobro jer bi trebalo biti ovako, to je oblik kontrole, želi nešto dovesti u svoj kalup, svoje poznato. Kada se osoba opravdava, puno ljudi se stalno nešto opravdava i kada osoba prigovara, ne valja društvo, ne valja ovo, ne valja ono. I to ti je zanimljiva igra uočavanja što ova osoba radi. I osoba priča, aha, ovo je prigovaranje, aha, ovo je žaljenje. I ovako se pomalo osvještava što druga osoba govori, kako bi ti poduzela akciju malo drugačiju. Jer ono gdje mi odemo u nesvjesno je kad se uhvati mehanizam neko prigovara i nama je navika, mehanizam uma da nastavimo prigovarati. To je samo navika, kao što smo malo prije pričali. Sada želimo, aha, ova osoba prigovara, kako mogu ovaj razgovor promijeniti u kontekstu da nađem nešto dobro u ovemu što ova osoba priča. I sada osoba nešto prigovara, a vi u tome nađite nešto dobro, neki dar, neki blagoslov, neku ljepotu i to iznesite. Automatski ćete završiti taj razgovor, jer osoba druga zapravo traži od vas da i vi prigovarate kako bi zajedno bili u vibraciji prigovaranja. Ako vi iznesete neke darove, neku ljepotu, osoba će odmah krenuti na drugu temu. Ako vidite da stalno se osoba vraća na neko prigovaranje, skroz promijenite neku temu u nekom vašem željenom smjeru. Često ja znam kad ovako vidim da ljudi malo imaju onu potrebu samo se onako žaliti, imaju potrebu to sve nekako izbaciti iz sebe, ponekad osjetim da ja se zato ne vezujem i da osobi dovoljno da je potrebno osobi dopustiti da priča kako bi se ona oslobodila, ali ako vidim da mene ne dira, to mi je u redu i onda pustim. No međutim, ponekad kad vidim da me to dira, želim promijeniti razgovor, ali osoba ima toliki poriv da stalno se žali, onda promijeni razgovor na način da potaknem osobu da priča o onemu što voli. Recimo, ako osoba jako voli povijest, koliko god je meni povijest, ne znam, Drugi svjetski rat dosadno, ali znam da osoba o tome voli pričati, ja ću je nešto pitati nemam pojma kako ću doći do toga, ali nešto ću je pitati za Drugi svjetski rat i onda će ta osoba promijeniti skroz vibraciju i onda možete s druge vibracije nastaviti daljni razgovor. Ovo su sve neki mali trikovi i tu ćeš stalno imati ovo je jedna igra, nekad ćeš malo više reći, nekad malo manje.
ovo što si ti već osvijestila doma, svoje nesvjesno što se događalo tokom razgovora, je odlična stvar. To je ogroman korak. Znači, kad ti doma dođeš i osvijestiš, to je ogroman korak. Ali ovo ti je sad korak dalje, na koji si definitivno spremna. A javila nam se Dunja pa čitamo što je napisala. Ok, imamo još kratko. Aha, imamo još dvije kratke teme, tako da nećemo još baš dugo. A to je jedno pitanje koje se zapravo bilo otvorilo i na preprošloj sanjaonici, ali se ponovno ponovilo i imala sam nekako potrebu ga otvoriti. Jer malo se priča o tome, to je zaljubljenost. Kada se u nekoga zaljubimo, kada se pojavi emocija, vibracija zaljubljenosti, a vi pogodite što imate supruga, imate obitelj i pojavi se logično i krivnja i je li sve u redu sa mnom, pa ja volim supruga, ja se sad zaljubila u drugog muškarca, što ja tu trebam raditi i slično. Pojavi se čak sumnja u možda i ljubav prema vlastitom suprugu. Ono što zaljubljenost i ljubav su dvije odvojene stvari. Zaljubljenost je jedna emocija u kontekstu isto kao što je emocija ljutnja, isto kao što je emocija ne znam, bilo koja druga. Ljubav je stanje i ljubav čini svo ono iskustvo koje ti imaš sa svojim suprugom. Sve što ste zajedno prošli sve što ste zajedno prošli, bez obzira jeste li ili niste došli do općeg prihvaćanja jedno drugog, bez obzira jeste li niste došli do te neke bezuvjetne ljubavi, ali ste na putu te spoznaje čiste ljubavi. Znači, ljubav je stanje, a zaljubljenost je emocija i to je jako bitno razlikovati. Svaka emocija nas želi na nešto ukazati, na nešto, želi da damo pažnju na to nešto, želi nam nešto pokazati, na nešto nas usmjeriti. I zaljubljenost je jako zanimljiva emocija i toliko u nama probudi toga, digne milijun tih nekih stvari u kontekstu ne smijem se zaljubiti i slično, a zapravo je izuzetno, izuzetno pozitivna emocija. Ono što nama nastane glavni greška pod navodne znakove je što mi zaljubljenost, vibraciju zaljubljenosti povežemo sa tom osobom. Znači, meni se pojavi vibracija zaljubljenosti dok sam u blizini jednog muškarca. To znači da sam ja zaljubljena u tog muškarca. To ne znači to. Meni se pojavila vibracija zaljubljenosti ispred nekog muškarca. To znači da je nešto od toga muškarca, neka vibracija toga muškarca je u meni probudila zaljubljenost. Znači, ne znači da ste vi zaljubljeni u tu osobu kao osobu, fizičku osobu, već da ste zaljubljeni, da je nešto iz te osobe u vama dotaknulo vašu zaljubljenost. Znači, zaljubljenost ima moćnu jednu stvar, a to je da nam potakne tu unutarnju vatru, da nam probudi našu životnu energiju. To je najbolji opis. Znači, zaljubljenost probudi našu životnu energiju i tu je pitanje zašto. Prvo će se javiti baba što smo sve do sad pričali, ali onda stanite sa strane i pogledajte realno. Ova osoba izgleda ovako, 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 bili, ajmo realno pogledaj, bili ja i kad pošao s tom osobom živjeti, ima mamo, supruga, ono, i kad shvatite da vi zapravo niste zaljubljeni u tu osobu, probajte doći do toga u što ste se zaljubili u tu osobu. Daću vam jedan primjer kako bi vam to bilo lakše, jer vrlo vjerojatno ta zaljubljenost upućuje na neku
u vama je probudilo neku vašu životnu energiju, što znači da postoji neka strast koju je ta druga osoba probudila u vama. Znači, neki vaš oblik izražavanja, osoba ta ima nešto što je vaš oblik izražavanja. Znači, ili osoba, e, teško mi je ovako reći, najbolje da ću ja jedan svoj primjer. E, Malo je kompleksan primjer, pa samo razmišljam da li to dok sam bila u Meksiku, bilo je na jednoj ceremoniji je bio taj jedan dečko koji je meni, ja sam bila u nekoj teškoj fazi, ajmo to tako reći, i kako je tamo sve nešto bilo, bilo je jako nezgodan teren za hodati, moglo se lako pasti, tu je bilo i cenote za kupac i sve. Ono je bilo rečeno kad vam treba nekom za izaći vanka, zazovite da vam pomognemo jer nekako je mrak, teško je, nije vam prirodno, niste ovdje doma i doći vam ovaj dečko pomoći. I ja sam pozvala da mi dođe pomoć da izađem vanka i ja i on hodamo i sad nekako držali smo se ovako, ono baš smo se držali za ruke i ono hodamo mi tuda i ja njemu govorim da se meni nikako ne sviđa na ovoj ceremoniji i da bi ja htjela ono poći doma, da mi se baš mi se nekako ne sviđa. I mi u tom trenutku izlazimo iz tega prostora i ispred nas ono predivna džungla, u kontekstu predivna šuma, ono ko iz bajke. I on meni u tom trenutku drži me ovako za ruku i smjerava moju ruku prema tome i pokazuje zar ti stvarno od ovega želiš otići. I meni se samo promijenilo, znači ja ne mogu opisati koji sam ja skok doživjela jer sam iz tame koju sam prolazila vidjela jedan potpuno novi svijet. Ja sam zapravo vidjela svijet koji je on meni pokazao, koji njegov svijet. Ja sam vidjela onako kako on vidi to što mi je pokazao tu prirodu. I što se nakon toga dogodilo, meni se pojavio osjećaj zaljubljenosti prema tome dečku. I to je bilo onako jako neobično, jer ono, prvi put sam ga tu i upoznala, promislila sam realno, niti mi je nešto fizički privlačan, niti mi se sviđa njegov lifestyle, ono, šta sad, ne bi uopće tako živjela, u čemu je kvaka, ono, zašto mi se zaljubljenost javlja u njegovoj blizini. Dok nisam shvatila da zapravo ono što on meni pokazivuje je moja strast. Pokazivati drugima svjetove koje mogu živjeti, donositi drugima ljepotu života. I to je ono što sam se ja zaljubila. To je ono što on meni donio. On je meni donio svoj svijet i pokazao mi ga i rekao, zar stvarno ovo želiš prekinuti? Ja sam tada ušla u njegovu vibraciju, vidjela taj njegov svijet i rekla ne, ovo je predivno, ono, ovo ne želim prekinuti. I to je ono što dan danas ja nekako osjećam. Tad sam osvijestila što mi je tu budilo zaljubljenost, što je ta osoba svjesno ili nesvjesno u meni potaknula, zašto ona probudila moju životnu energiju, zato što je imala, radila je to nešto što je moj isto poziv. I dugo je meni to trebalo da shvatim, par mjeseci nebitno, sam došla do tega da zapravo ja želim, u jednom trenutku sam shvatila da ja želim to ljudima raditi. Kad sam ja shvatila da to želim ljudima raditi, shvatila sam da sam u to zaljubljena i shvatila sam da je zaljubljenost zapravo buđenje životne energije, da nema nikakve veze sa tom osobom, nego zapravo sam bila zaljubljena u to što je u strast te osobe, a zapravo je to i moja strast. I kad se sljedeći put zaljubite, pogledajte što ta osoba ima, a da možda vi zatim čeznete, vaša duša čezne ili nešto. Zbog čega se javlja ta zaljubljenost, zbog čega se vaša životna energija probudila. I onda to slijedite.
pokazujte ljudima svoje svjetove, pokazujte ljudima ljepotu i dar života. Ok, to je vezano za moje predivno iskustvo, nezaboravno, iz Meksika. A ja inače imam ljudi koji su jako zaljubljive prirode. Ja nisam takva. Ja baš se rijetko kad zaljubim u kontekstu ima neko kome je prirodno svako malo se zaljubiti, a ima nekoga kome je to ta vibracija rijetko kad se pojavi. Ja sam ta koji se to rijetko kad prirodno pojavi. Tako da mi je to baš bilo wow, kako odavno nisam osjetila ono baš takvu zaljubljenost. A zapravo sam bila zaljubljena u samu sebe i to što mi je ta osoba pokazala moju strast kroz sebe. I hvala tom predivnoj osobi. Ok, idemo na naše zadnje pitanje, a to je od naše Antonije. Situacija koja mi se često ponavlja, a to je da mi muž ili kćer kasne kad mi trebaju čuvati sina, ako ja idem negdje ili imam predavanje. Meni je presmiješno kako odmah sad, kad mi trebaju čuvati sina, ko da je sin moj, a nije od supruga niti ono moje, kad mi trebaju čuvati sina. Jer idem negdje ili imam predavanje. Prije je to bio muž kad bi išla na zumbu, a u zadnje vrijeme kćer prije predavanja. Čak se nedavno dogodilo i da muž kasni kćeri koja je imala priredbu i trebalo je voditi ranije. Jel ja tu ne poštujem sebe i što bi mogla još poduzeti? Iz mog nekog iskustva, opet postoje neke, ajmo reći, dvije krajnosti i sredina. Jedna krajnost je, što sam ja prije bila, kad mi neko reče dođi u 10, ja bi došla 10 minuta prije, bi bilo moje 10. Ja sam 10 minuta prije i to je to. Druga krajnost je neki je dogovor u 10, nekome je 10 i 10 na vrijeme. To samo reći neke sasove omjeri nije bitno. Je li 10 minuta ili pričamo 30 minuta. To samo reći te neke dvije krajnosti. Obje krajnosti imaju svoje definitivno prijanjanja, imaju svoje mane i nije dobro živjeti na obje krajnosti, već ima taj srednji put. Krajnost moja koja je bila je prevelika potreba za kontrolom i kalkulacijom, što će se sve na putu dogoditi, što ako zakasnimo, sudit će me, kao da je to dogovorno vrijeme bilo neko zločesta osoba koja će me osuditi ako prođem to dogovoreno vrijeme. I nisam dovoljno dobra ako zakasnim. U kontekstu težila sam perfekcionizmu i bolje da dođem ranije i ja sam to sebi govorila, ja poštujem svoje vrijeme i tuđe vrijeme, ja to dolazim ranije i sve. Ali sam se debelo ljutila na ljude koji bi kasnili. Jer logično, ne možeš mi kasni, ako ja čekam već 10 minuta, ti kasniš 10 minuta, to je već 20 minuta, to je već prije je bilo 5 minuta iz pristojnosti, 5 minuta je kao normalno, 10 iz pristojnosti, 15 iz ljubavi, sve ostalo za budale. To sam ja prije svima dijelila, jer sam ja uvijek dolazila ranije, a ljudi bi prilično kasnili. I ja sam rekla, 5 minuta je normalno da čekam, 10 minuta iz pristojnosti, 15 minuta iz ljubavi, sve ostalo je za budale. I zapravo sam uočila moje nedostatke toga, tu potrebu za kontrolom, taj osjećaj manje vrijednosti i taj osjećaj da ću biti kažnjena ako zakasnim. Ono što je tu došlo je da sam ja malo tu umekšala i postala nježnija prema sebi i shvatila da se ništa neće dogoditi ako zakasnim i čak shvatila da se ne trebam niti opravdavati ako zakasnim. To je level up. Od druga strana novčića je ljudi koji ja to za 5 minuta.
Ali ja kalkuliram, treba mi 3 minute dok dođem do auta, 1 minuta dok pokrenem auto, 5 minuta dok se vozim, 2 minute dok parkiram, još 5 minuta dok dođem pješke do lokacije. Znači ja tu vidim 15 minuta, a osoba vidi, ma to je samo 5 minuta. Kao da uzme samo onu vožnju, ne vidi sve ostalo. I osobe koje kasne obično imaju, ma to je samo 5 minuta do dole i stižem. A onda uz to im je normalno da će ljudi zakasniti i onda uzimaju zdravo za gotovo da još i malo kasnije krenu. Ono, ne da im se nekako pokrenuti i onda još malo i kasnije krenu i njima je to skroz u redu. I obično te osobe nemaju problema s čekanjem drugih ljudi. To je meni bilo jako zanimljivo, jer ja sam drugu osobu govorila, pa što bi ono bilo da ti mene tako čekaš? I to je meni osoba rekla, pa dobro, onda bi na YouTube slušala video. Ono, zabavljala bi se, radila bi ono što mi je zabavno. Meni je to tad bilo, aha, a ja sam cijelo vrijeme tih 10, 15, 20 minuta bila u čekanju. Ja sam se nervirala jer sam ja čekala. A drugu ovu stranu mogu malo manje razumjeti, nije moj princip, ali nekako sam stekla dojam da oni vole sve to zadnji čas, jer je zadnji čas puno više adrenalina, puno je više zabavnije, puno je više dramatičnije. Bez obzira na tu dramu može se reagirati iz dva načina. Onaj način, zamisli što sam sve putem doživjela, dogodilo mi se ovo i ovo i ovo, pa sam zato zakasnila. A može se reflektirati ta adrenalin, ta drama na neku skroz ono kao cool način. Ono, nije me ništa dotaknulo što kasnim, ni cijela ta drama što se putem dogodila. Znači, mogu biti dvije reakcije na neku tu, taj adrenalinski pogon koji ti to neki oblik nekog kašnjenja daje. Te dvije grupe ljudi se teško mogu razumjeti. Jedino što može povezati te dvije grupe ljudi jest komunikacija. To je jedino što može povezati. I jedna i druga grupa ljudi, ova grupa koja je prestroga, da malo olabavi i da malo dođe u fluidnost i da malo otpusti kontrolu, a ova druga grupa ljudi koja je previše labava, da se malo dovedu u red. Meni je tu tak otvorena komunikacija u kontekstu kada mi nije nešto važno, onda samo se dogovorim u 10, ako neko bude kasnije 10-15 minuta, nema veze, više nisam u čekanju, nego ću naći nešto što mi je zabavno. Gledat ću more, meditirat ću, palit ću neki video, nešto ću pročitati. Znači, ja nisam u čekanju, radim nešto što mi je zabavno. Ali ako imam nešto što mi je bitno, kao što je tebi tvoja strast, zumba, i gdje ti želiš poštovati tuđe vrijeme drugih ljudi, to znači da neko treba poštovati tvoje vrijeme. Ja ti tu baš direktno toj osobi rečem, ovdje ne znam suprugu, jako mi je bitno da u 16:30 krenem iz kuće jer mi je u 17 zumba. Osobi koja inače kasni, ako rečeš meni u 17 zumba, nemoj kasniti, njoj po njegovom načinu razmišljanja za tebe je sasvim dovoljno da u 16:50 kreneš. Po tvom načinu razmišljanja ti treba u 16:30 krenuti. Stoga ti ja ljudima rečem, molim te nemoj kasniti, jako mi je važno jer u 16:30 moram izaći iz kuće. Znači rečem taj termin kad je točno preuzimanje, da ne ostane nikakve nesuglasnosti lufta, da se krivo razumije. Obično ti neki termini ranije, kasnije, drugačije se shvaćaju. Jer recimo ovdje si točno napisala gdje je kćer trebala doći ranije na neku priredbu. Što znači ranije? Svakome je ranije drugačije. Nekome je ranije pola sata, a nekome je ranije 10 minuta. Kod nekih ovako bitnih stvari ja ti baš naglasim ono kad je meni važno,
počinje mi, recimo u 19 imam satsang, ja moram u 18 biti doma, što znači da od tamo i tamo trebamo krenuti u 16:45. I onda mi to poštujemo. Isto tako, ako ti je recimo neko predavanje, što znači srednji put? Srednji put je niti da si u jednome, niti da si u drugome. Već se može dogoditi da ti suprug zakasni, to je prirodno, tko zna što je doživio taj dan i to je u redu. Može se nekad dogoditi da ti kćer zakasni. Pripazi tu da nije, da nisi ti prestroga. Niješ ti ako jednom zakasniš na neko predavanje i ne poslušaš prvih 10 minuta predavanja, ako ga ti ne vodiš. Ako ga ti vodiš i ti počneš u 19, to je druga stvar. To baš dobro naglasi. Ali zadrži tu fluidnost, ok, ako ja ne vodim sa predavanje, kćer mi kasni 10 minuta, to je u redu. Ako se to stalno ponavlja, onda kćeri objasniš što znači poštovati tuđe vrijeme. I objasniš ako drugome poštuješ tuđe vrijeme, drugi će poštovati tvoje vrijeme. Znači, opet je sve u komunikaciji i u toj malo srednjem putu, toj malo fluidnosti, fleksibilnosti. Ne želimo niti djecu naučiti da budu neki ekstremi, već želimo im naučiti poštovati tuđe vrijeme, ali ako ga ne ispuštuješ, nemoj se kriviti. Ako se nešto dogodi putem da zakasniš, u redu je, nemoj se kriviti, ne trebaš se niti opravdavati, ali ako se to konstantno ponavlja, to je onda već ono, za neko podsjećanje, za neki razgovor. Ovdje ti je jedino, znači, odgovor jasna komunikacija. Jasna komunikacija s obzirom na druge ljude. Ono što je tebi jasna komunikacija, uzmi u obzir da drugoj osobi možda to nije dovoljno jasno jer imate drugačiju percepciju vremena. Vrijeme i prostor ne postoje, stoga postoji milijun različitih percepcija vremena i prostora. Ok, sad je već 2 sata prošlo, ja ovo nisam niti približno očekivala. Hvala vam na pitanjima. Hvala vam što ste tu, što ste slušali i raduje me, ne znam, sljedećim svim druženjima. Ja sam oslobodila svoju grlenu čakru, tako da ćemo vidjeti kad će biti opet sljedeći satsang. Sljedeće je na rasporedu, ako se ne varam, kakao ceremonija i dalje će onda bi opet sanjaonica, pa ćemo negdje ubaciti satsang, možda uleti negdje i podcast sa Mirkom i Markom, a možda i skroz neka nova ideja. Pratit ćemo sinkronicitete i živjeti svoju strast, što i vama od srca želim. Hvala vam na vremenu i pažnji, na slušanju. Grlim vas, ljubim vas i uživajte u ovoj večeri. Ćao svima.